Dobra atmosfera nakon odličnog rezultata hrvatske nogometne reprezentacije bila je tijekom vikenda na Medulinskoj adventuri. U zagrijanom šatoru publiku su zabavile plesačice plesnog studija Pirueta i Klapa Škerac. Čitava Hrvatska bila je u petak u euforiji koju je donijela pobjeda hrvatske nogometne reprezentacije nad reprezentacijom Brazila, čime su se vatreni plasirali u polufinale svjetskog nogometnog prvenstva u Kataru. Utakmica se pratila u šatoru na Medulinskoj rivi. Jako strašno, uživali smo. Hvala, hvala našim dječkima da su se borili do kraja i pobjedili. Zaslužili su, super su igrali. Ja sam Nemac. Volim! Zasluženo, to je to. Ko je bio najbolji igrač po vama? Kada je ova zastava sa mnom bila u reni, idemo opet u polufinale, idemo do kraja. Zadovoljni smo kako je prošlo, nismo to očekivali, ali vidjelo se da je ova Dalićev sistem do 90. pa produžeci pa penali, dobitna kombinacija. Nakon praćenja nogometnog prvenstva dobro raspoloženu publiku, zabavljale su članice plesnog studija Pirueta i to plesnom predstavom Putovanje kroz prošlost. Danas je bila ludnica, svi smo ovdje gledali utakmicu i onda čekali taj nastup, možda nije bio daš najbolji dan za nastup, ali evo na kraju ispalo super, sretni smo i zbog pobjede i evo što su se naši plesači ovdje predstavili danas. Kako je tebi bilo večeras? Jako dobro. Kako si ti haljenicu imala, jesi li se preslačila tijekom nastupa? Pa nisam baš. Jesi li imala trem? Ne. Koliko si vježbala za ovaj nastup? Kao zaključak dobre večeri pozornicu je preuzela Klapa Škerac. Evo, zadovoljni smo, ekipa je bila raspoložena nakon naravno pobjede naše Hrvatske. Nastupili smo sa dalmatinskim repertoarom i pretežito ove veselije pjesme uz pratnju instrumenata. Adventura u Medulinu nastavlja se i predstojećeg vikenda i to uz Alena Vitasovića u petak te Čelične četke u subotu.